Radosna vijest. Uvod. Zdravo prijatelju i dobrodošao. Ono što ćeš sada čuti su najvažnije riječi koje ćeš ikada čuti u životu. One će ti objasniti odnos između Boga i čovjeka. Prva slika. U početku je postojao samo Bog. Nije bilo ničeg drugog. Bog je stvorio svijet i zapovjedio svjetlu da svijetli. Stvorio je sunce da upravlja danom i mjesec da upravlja noću. Bog je dobar i vlada nad svime. Druga slika. Ono što slušaš dolazi iz Božje knjige Biblije. Ta je knjiga Božja riječ. Ona nam govori o Bogu i njegovim putevima. U njoj se nalaze spisi mnogih poznatih Božjih slugu. Bog voli sve ljude. Ova knjiga objašnjava zašto se Bog mora odvojiti od ljudi koje toliko voli. Ona nam još objašnjava i kako je Bog naumio dovesti ljude natrag k sebi, da mu budu prijatelji i postanu njegova djeca. Ta se knjiga zove Biblija. Treća slika. Bog je sve stvorio riječima koje je izgovorio. Rekao je, neka bude, i bilo je kako je rekao. Progovorio je i stvorio nebesa. Zapovjedio je i stvorio more. Zapovjedio je i nastalo je kopno. Na isti način je stvorio sva živa bića, ribe u vodama, ptice u zraku i sve životinje. Tako je Bog stvorio sve svojim riječima. Bog je bio zadovoljan svime što je stvorio. Sve što je stvorio bilo je dobro, bilo je jako dobro. Četvrta slika. Bog je stvorio prvog čovjeka od praha zemaljskog, a prvu ženu od čovjekovog rebra. Nazvao ih je Adam i Eva. Bog je volio Adama i Evu. Dao im je vlast, kontrolu nad svime što je stvorio. Bili su Boži prijatelji. Bog im je načinio prekrasan vrt da žive u njemu. Tamo je Bog razgovarao s njima. Dopustio im je da jedu plodove sa sveg drveća u vrtu, samo s jednoga ne. Ali oni su odlučili biti neposlušni Bogu. Kušali su zabranjeni plod. Zgriješili su pred Bogom. Prekinili su svoje prijateljstvo s Bogom. Bog ih je zato morao kazniti. Bog mrzi grijeh. Istjerao ih je iz tog prekrasnog vrta. Od tada ljudi moraju s mukom stjecati hranu koja im treba. Grijeh je donio i bol, patnju i smrt. Peta slika. Adam i Eva su imali dva sina. Zvali su se Kain i Abel. Kain je bio ljubomoran na Abela, pa ga je jednog dana ubio. Bog je kaznio Kaina za to zlodjelo. Bog je vrlo žalostan kad ljudi čine grijeh. Grijeh je ono što nas odvaja od Boga. Bog i čovjek više nisu mogli biti onakvi bliski prijatelji kao što je to Bog htio. Šesta slika. Adam i Eva su imali još djece i rođeno je puno naraštaja, prošlo je puno godina. Rodilo se puno ljudi koji su potekli od Adama i Eve. Svi su oni bili neposlušni Bogu. Postajali su sve gori. Njihov grijeh je bio toliko velik da je Bog riješio sve ih istrijebiti u velikom potopu. Samo je jedan čovjek volio i slušao Boga. Zvao se Noa. Bog je rekao Noji da sagradi veliki brod koji je poznat kao Noina arka. Bog je htio spasiti Noju i njegovu obitelj pomoću toga broda. Noa je dugi niz godina gradio arku. Sve to vrijeme je Noa opominjao ljude zbog toga što žive nepravedno. Upozoravao je da će ih stići Božja kazna. Ljudi nisu htjeli vjerovati Noinim upozorenjima, nisu htjeli prestati živjeti u zloći. Sedma slika. Bog je doveo Noji svaku vrstu životinja.
Noa ih je primio na brod. Tada se i Noa zajedno sa ženom, tri sina i njihovim ženama ukrcao na brod. U arki se uz životinje nalazilo samo 8 ljudi. Tada je Bog zatvorio vrata. 7 dana kasnije je Bog poslao veliku kišu na zemlju i izveo je vodu iz zemlje. Bog je 40 dana poplavljivao cijelu zemlju. Bilo je prekasno za sve koji su bili vani. Svi su se utopili. Međutim, Noa i njegova obitelj su bili na sigurnom u arki jer su vjerovali Bogu i slušali ga. Osma slika. Prošlo je mnogo godina. Mnoga plemena su nastala od Noinih potomaka. Jedan od potomaka bio je Abraham. Abraham je isto volio i slušao Boga. Bog je obećao Abrahamu da će od njegovih potomaka nastati veliki narod. Abraham i njegova žena Sara nisu tada imali djece. Međutim, ipak su vjerovali Božjem obećanju. Kad su bili stari, rodio im se sin kojem su dali ime Izak. Bog im je obećao da će po Izaku i njegovim potomcima učiniti nešto značajno. Abraham je imao djece i s drugim ženama, među njima se nalazio i sin Išmael. On je postao otac arapskim narodima. Deveta slika. Izakovi potomci su također postali veliki narod, koji se zvao Izrael. Jedan od Izakovih potomaka zvao se Mojsije. Mojsije je isto vjerovao Bogu i slušao ga. Bog je pozvao Mojsija na goru i tamo je govorio s njime. Bog je Mojsiju predao zakone kojima treba učiti narod. Mojsije je sišao s gore noseći Božji zakon uklesan u kamen. Božji zakon vrijedi za svakoga. Njegovi zakoni su dobri. Deseta slika. Zakoni koje je Bog predao Mojsiju su dobri za sve ljude. Oni nas uče da trebamo voljeti, štovati i slušati jedinog pravog Boga. Ne smijemo izrađivati idole, niti im se klanjati. Ne smijemo spominjati Božje ime s nepoštovanjem. Svatko treba odvojiti jedan dan tjedno za odmor i štovanje Boga. Djeca trebaju slušati i poštovati svoje roditelje. Ne smijemo ubijati druge ljude, ne smijemo biti preljubnici, ne smijemo krasti, ne smijemo klevetati ljude i ne smijemo željeti što je tuđe. Jedanaesta slika. U tim danima bi čovjek koji je počinio grijeh i tako prekršio Božji zakon morao prinijeti janje za žrtvu. Janje je umiralo umjesto počinitelja grijeha. Tako je počinitelj zapamtio da ne smije kršiti Božji zakon i da to Bog ne voli. Janje je simboliziralo puno veću žrtvu koja će doći kasnije. Sam Bog će je prinijeti. Svima koji prihvate Božju žrtvu kao žrtvu za svoje grijehe, ona će obrisati grijehe. Bog je namjeravao poslati Isusa na svijet da bude žrtva za grijehe svih ljudi. Dvanaesta slika. Isusovo rođenje je bilo nešto posebno. Anđeo s neba je poslan da posjeti mladu djevicu po imenu Marija. Marija je bila zaručena da se uda za čovjeka po imenu Josip. Anđeo je rekao Mari da će Bog dati da zatrudni prije nego što je spavala s čovjekom. Marija je znala da je Bog toliko moćan da može riječju stvoriti nebo i zemlju. Znala je da Bog može učiniti što je rekao i povjerovala je. Bog je na vrlo poseban način postao Isusov otac. Anđeo se objavio i Josipu i to u snu. Objasnio je Josipu da Marija nije spavala ni s jednim čovjekom, već da Bog čini nešto posebno s njom. Anđeo je rekao Josipu da dijete nazovu Isus, što znači spasitelj. Josip je poslušao Boga i nije spavao s Marijom sve dok se dijete nije rodilo.
13. slika. Negdje u to vrijeme kralj je zapovjedio da svi moraju otići u grad iz kojeg su potekli. Kralj je htio prebrojati narod. Marija i Josip su morali otputovati u mjesto zvano Betlehem. Kad su stigli, za njih nigdje nije bilo mjesta. Sve su kuće bile popunjene, pa su se morali smjestiti u staju s domaćim životinjama. Upravo je tamo Marija rodila maloga Isusa. Te se noći anđeo objavio pastirima koji su čuvali stado na obližnjem polju. Rekao im je da se u blizini rodilo posebno dijete, koje će postati spasitelj svih ljudi. Iznenada se na nebu pojavilo mnoštvo anđela i zapjevalo hvalu Bogu. Pastiri su otišli vidjeti ovo posebno dijete. Svima uokolo su ispričali kako su im se anđeli objavili. Četrnaesta slika. Iz Biblije ne doznajemo puno o Isusovu djetinjstvu. Znamo da su Marija i Josip odveli malog Isusa u Egipat, kad je netko pokušao ubiti sveto dijete. Potom su se vratili u Izrael u svoj gradić Nazaret. Isus je napredovao u mudrosti i snazi, a Božja milost ga je pratila. Kad je Isus imao 12 godina, Marija i Josip su ga odveli u Jeruzalem. Isus je razgovarao o Bogu s učiteljima i vođama Izraela. Slušao ih je, zapitkivao i odgovarao na njihova pitanja. Svi su bili iznenađeni Isusovim velikim znanjem o Bogu. Kad je Isus imao oko 30 godina, počeo je učiti druge o Bogu. Mnogi su povjerali u njegovo učenje. Postao je jako poznat. Petnaesta slika. Bog je dao Isusu veliku moć da može činiti čuda. Imao je moć uzdravljati slijepce. Progovarao je mrtvima, a oni su oživljavali. Čak je i hodio po moru. Pred mnogima je činio mnoga velika čuda. Tako je dokazivao da ga je Bog poslao i dao mu vlast. Bilo je dovoljno da Isus kaže riječ i da se dogodi što je rekao. Isus je bio vrlo poseban i mnogi su to znali. Šesnaesta slika. Isus je učinio puno divnih djela i mnogi su ga slijedili. Isus je bio ljubazan, liječio je bolesne. Poučavao je ljude Božjem putu. Isus je bio dobar. On nije činio grijeh. Isus je uvijek činio ono što Bog želi. Došao je da bi nam pokazao Božju ljubav. Želio je uvjeriti ljude da ponovno slijede Boga i hode njegovim putevima. No, bilo je u to vrijeme utjecajnih, vjerskih, velikodostojnika koji su zavidjeli Isusu. Nisu željeli priznati da su prekršili Božji zakon i da su i sami grešnici kao i svatko drugi. Srca su im bila tvrda. Nisu htjeli vjerovati da je Bog poslao Isusa. Klevetali su Isusa i dali ga uhititi. Tukli su ga. Vojnici su mu stavili krunu od trnja na glavu i rugali mu se. Isus im se mogao oduprijeti i zaustaviti ih, ali nije to učinio. Došao je na svijet da bi bio žrtva za grijehe. Njegov život se trebao prinijeti na žrtvu za grijehe svih ljudi. Isus je uzeo na sebe kaznu koju su ljudi zaslužili. Sedamnaesta slika. Vojnici su pribili Isusa na drveni križ i uspravili ga. Isus je visio na križu sve dok nije umro. U to vrijeme su samo najgori zločinci ubijani na tako okrutan način. Toga dana su na križ bila pribijena i dva zločinca. Ali Isus nije bio zločinac, bio je nedužan. Nije učinio nikako zlo. Toga je dana Isus umro za grijehe drugih, a ne za svoje. Umirao je za grijehe ljudi koji su tada živjeli,
ali i onih koji će se tek roditi. Njegova je smrt uklonila grijehe svih onih koji žele prestati živjeti grešnim životom i prihvatiti njegovu žrtvu. Isus je svojom smrću prinio savršenu žrtvu. Svojom bezgrešnom krvlju je platio za grijehe svih ljudi. Bog je rekao da su druge žrtve sada nepotrebne, jer je Isus prinio savršenu žrtvu. Osamnaesta slika. Isusovi neprijatelji su mislili da su ga uništili. Ali to nije bilo točno. Nakon što je Isus umro na križu, jedan njegov bogati prijatelj je odnio njegovo tijelo u svoju novu grobnicu. Zatvorili su ulaz u grobnicu velikom stijenom. Rano ujutro, trećega dana, su neke žene došle na grob da obave pogrebne običaje. Iznenadile su se kad su vidjele da je stijena odvaljena i da Isus nije tamo. Još su se više iznenadile kad su im dva anđela rekla da je Isus živ. Ovi Božji glasnici su im jasno rekli da je Isus uskrsnuo iz mrtvih. Devetnaesta slika. Kad je Isus uskrsnuo iz mrtvih, počeo je posjećivati svoje učenike. Razgovarao je i jeo zajedno s njima. Jedan od učenika, Toma, je to čuo i nije mogao vjerovati da je Isus opet živ. Rekao je, dok ne vidim rane od klinova i ne dodirnem, neću vjerovati. Isus se ponovo pojavio među njima. Ovaj put je i Toma bio tu. Isus se obratio Tomi. A Toma je pao na koljena pred Isusom i povjerovao mu. Isus mu je rekao, vjeruješ jer me vidiš. Blago onima koji me ne vide, a vjeruju. Dvadeseta slika. Isus se pojavljivao pred ljudima još 40 dana nakon uskrsnuća. Mnogi su ga vidjeli i znali da je živ. Došlo je vrijeme da se Isus vrati u nebo. Dovršio je djelo radi kojeg je došao. Isus je rekao svojim učenicima da sad trebaju ići posuda i govoriti o svemu što je učinio. I dok ga je mnoštvo učenika gledalo, Isus se podigao iznad zemlje i nastavio se dizati, sve dok nije otišao među oblake i izgubio im se iz vida. Tada su se pojavila dva anđela. Rekli su učenicima da će se Isus jednoga dana vratiti isto onako kako je otišao. Isus je sada u nebu. Tamo priprema mjesto svima koji hoće vjerovati u Isusa i slijediti ga. Isus nam je otvorio put prema Bogu. Dvadeset prva slika. Zašto je Isus umro na križu? Isus je umro da bi spasio grešnike od kazne za grijeh. Isus nikada nije počinio grijeh. Umro je da bi uklonio grijeh koji nas je odvajao od Boga. Križ nas podsjeća da Isus bio neokaljano, sveto, bezgrešno, čisto Božje janje. On je žrtvovan radi nas. Ako povjerujemo u Isusa i pokajemo se, odreknemo se grijeha, Bog nam oprašta grijehe. Isus nas čini Božjom djecom i prijateljima. Dvadeset druga slika. Isus je u svom životu ispričao puno priča. Htio je pomoći ljudima da razumiju Božje puteve. Isus je učio da postoje dva puta. Svi se najprije nalaze na širokom putu grijeha koji vodi u propast i kaznu. Svi imamo grešnu narav. Naslijedili smo je od prvog čovjeka, Adama. Sagriješili smo čineći ono što nije milo Bogu. Isus je rekao da trebamo napustiti široki put i poći po uskom putu koji vodi u nebo k Bogu. Jedino po Isusu možemo doći na uski put. Stupit ćemo na njega kad se pokajemo za grijehe i priznamo da Isusova žrtva na križu vrijedi za naše grijehe.
Zašto mu baš sada ne kažeš nešto od srca? Reci mu, Bože, velik si svet, a ja ti priznajem da sam griješio. Vjerujem da je Isus umro na križu da bi platio za moje grijehe. Molim te, oprosti mi, očisti moje srce i primi me kao svoje dijete. Želim slijediti Isusov put i poslije smrti živjeti s tobom u nebu. Hvala ti, Oče. Amen. Dvadeset treća slika. Isus prihvaća ljude iz svakog plemena, naroda i jezika. Kad netko od njih uzvjeruje u Isusa, tada postaje Božje dijete. Premda su u pitanju pripadnici raznih naroda i kulturnih sredina, ipak svi pripadaju jednoj obitelji, to je Božja obitelj. Svi su ujedinjeni u gospodinu Isusu. Oni se nalaze na uskom putu koji vodi u nebo. Dvadeset četvrta slika. Jedne noći je vjerski učitelj po imenu Nikodem došao porazgovarati s Isusom. Isus je Nikodemu rekao nešto vrlo neobično. Rekao mu je da se svi koji žele pripadati Božjoj obitelji moraju opet roditi. U obitelj svojih roditelja smo stupili onda kad smo se rodili. Kad stupimo u Božju obitelj, to je kao da se drugi put rađamo. Prvo rođenje je fizičko, drugo je duhovno. Mi nemamo moć da sami sebe promijenimo. Božji sveti duh nam daje novi život onda kad uzvjerujemo u Isusa i odlučimo ga slijediti. Tada postajemo novi ljudi, pripadnici Božjeg naroda. Dvadeset peta slika. Prije nego što se Isus vratio u nebo, obećao je učenicima da će im poslati Božjeg svetog duha na dar. 10 dana poslije Isusovog povratka u nebo, nastupio je jedan židovski vjerski blagdan. Židovi, koji su živjeli u raznim zemljama, skupili su se u Jeruzalemu da svetkuju. Tamo su bili Isusovi učenici. Svi su se okupili na jedno mjesto. Iznenada se Božji sveti duh spustio na sve učenike i ispunio ih, baš kako je Isus obećao. Židovi koji su došli iz raznih zemalja iznenadili su se kad su učenici počeli na njihovim jezicima govoriti o Božjim divnim djelima. Božji duh je tako moćan. Danas sveti duh živi u svim istinskim kršćanima. On im daje moć da vole i slušaju Isusa. Dvadeset šesta slika. Prije nego što čovjek povjeruje Isusa, slično mu je kao da tumara u mraku. On se spotiče i često čini grijeh, jer nema svjetla koje će ga voditi. Ako se uzdamo u gospodina Isusa, tada nam je kao da hodimo po ravnom putu u sunčan dan. Isus je rekao, ja sam svjetlo svijeta. Onaj koji me slijedi neće tumarati u mraku. Bog daje svim vjernima svetog duha. Želi im pomoći i učiti ih kako živjeti na pobožan način. Dvadeset sedma slika. Kršćanin je nova osoba. On želi vršiti Božju riječ. Zahvalan je zato što mu je Bog oprostio grijeh. Onaj tko vjeruje u Isusa Krista ne smije činiti preljub, tući se, svađati se, niti se smije klanjati idolima, odnosno drugim bogovima ili duhovima. Sveti duh daje vjerniku moć da se okrene od zla i čini dobro. Dvadeset osma slika. Kad obitelj hodi Božjim putem, tada muž voli svoju ženu, a žena poštuje muža. To nam Božja riječ zapovijeda.
Muž i žena pomažu jedno drugome i hrabre se. Uz to uče svoju djecu da vole Boga i vrše njegovu riječ. Kršćanska obitelj se moli i zajednički radi za Gospodina. Dvadeset deveta slika. Isus je učio svoje sljedbenike da trebaju voljeti sve ljude, pa čak i neprijatelje. Dužni smo pomoći svakome tko treba pomoć, makar on bio druge narodnosti, vjere ili religije. Isus je ispričao usporedbu o čovjeku koji je putovao u drugi grad. Razbojnici su napali čovjeka i pretukli. Drugi čovjek, koji je bio druge vjere, naišao je na teško ranjenog putnika. Pomogao je ranjenome jer mu je trebala pomoć. Čovjek nije tražio ništa za uzvrat. Isus je rekao da i mi trebamo činiti takva dobra djela. Trideseta slika. Neki su ljudi, prije nego što su počeli slijediti Isusa, kontaktirali sa Sotonom i zlodusima, ili su možda vjerovali u idole i čarobne predmete. Isusovi sljedbenici ne smiju se savjetovati sa zlim duhovima. Ne moramo ih se plašiti, niti im služiti. Gospodin je moćniji od Sotone, zlih duhova, idola i čarobnih predmeta. Kršćanski vjernici se trebaju osloboditi od svega što pripada Sotoni i zlodusima. Mi vjernici se ne trebamo plašiti Sotone. Samo trebamo tražiti da nam Bog pomogne i zaštiti nas. Trideset prva slika. Bio jedan čovjek koji je bio ispunjen, odnosno opsjednut zlim duhovima. Užad i lanci ga nisu mogli obuzdati jer su demoni u njemu bili vrlo snažni. Isus je zapovjedio demonima da ostave čovjeka i oni su ga ostavili. Čovjek je oslobođen vladavine zlih duhova. Zato je otišao reći svojim prijateljima što mu je Isus učinio. Isus je puno moćniji od zlih duhova. Oslobodio je mnoge ljude od njihove vlasti. Sotona i zli duhovi se moraju pokoriti Isusu. Trideset druga slika. Sotona će često kušati Božju djecu da prestanu slijediti Gospodina Isusa. Sotona želi da zaboravimo na Boga i Božji put. Pokušava nas kušati novcem, lijepom odjećom, duhanom, nemoralom, žestokim pićima i ostalim porocima. Sotona nas hoće uvjeriti da je to sve važnije od Boga. Želi nas uvjeriti da će nas te stvari usrećiti. Međutim, Sotona je lažac. On nas hoće prevariti i okrenuti nas protiv Boga. Ako se pouzdajemo u Gospodina Isusa i slijedimo ga, Sveti Duh će nam pomoći da se odupremo kušnjama. Trideset treća slika. Isus je ispričao ovu usporedbu. Jedan mladić je napustio svoj dom. Otišao je jako daleko i tamo činio svakako zla. Činio je preljub. Protračivao je sav novac koji je dobio od oca. Puno je griješio. Kad je potrošio sav novac, nastupila je velika glad. Mladić je bio siromašan i gladan. Bilo mu je žao što je griješio. Vratio se svome ocu i molio ga da mu oprosti. Otac ga je jako volio, pa ga je primio natrag k sebi. Ova nas usporeda uči da se kad zgriješimo, moramo pokajati i odvratiti se od grijeha. Budući da nas Bog tako jako voli, i budući da Isus žrtvan za nas, ona može oprostiti grijeh i primiti nas natrag k sebi. Trideset četvrta slika. Što Božja djeca trebaju činiti kad se razbole? Mogu se moliti Bogu u Isusovom imenu i vjerovati da će Bog učiniti što je najbolje. Ne smiju se moliti ničemu drugome,
niti se uzdati u hamajlije i čarobne predmete. Bog može, ako želi, iscijeliti bolesnoga ili ga uputiti na pravi lijek. Bog nas voli i vlada nad svime što se događa njegovoj djeci. Bog štiti vjernike od Sotone, pa se ne trebamo plašiti. Isus je s nama i daće nam mir u nevoljama. Slika. Svi znamo da ćemo jednoga dana umrijeti. Ali što će biti s nama poslije toga? Božja riječ, Biblija nas uči da duh kršćanina koji umre odlazi gospodinu Isusu Kristu. Kršćaninovi prijatelji ne moraju biti shrvani tugom. Ne trebamo se plašiti smrti. Znamo da nas Bog voli i da nas je spasio od smrti po vjeri u Krista koji je žrtvan za naše grijehe. Nevjernike poslije smrti ne čeka ovakva divna budućnost, vječni život s Bogom. Oni će otići na mjesto gdje će biti kažnjeni zato što nisu htjeli ići Božjim putem. Slika. Svaki dio našeg tijela ima posebnu zadaću. Oko služi za gledanje, uho služi za slušanje. Usta služe za pričanje i jelo. Svi dijelovi tijela surađuju jedan s drugim. Ako je jedan bolestan ili ozlijeđen, cijelo tijelo to osjeća. Bog kaže da su svi vjernici dijelovi jednog tijela koje se zove crkva. Gospodin Isus je glava tog tijela. Bog je svakom kršćaninu namijenio neku zadaću, na primjer propovjedanje, pjevanje, poučavanje, obrađivanje zemlje, kuhanje. Svaki kršćanin treba raditi svoj posao kako bi cijelo tijelo bilo snažno. Vjernici moraju voljeti jedan drugoga i surađivati. U protivnom, tijelo neće biti snažno. Slika. Svi vjernici trebaju nastojati redovito se sastajati s drugim vjernicima i zajedno štovati Boga. Tamo učimo iz Biblije, pjevamo duhovne pjesme i molimo se. Osim toga, trebamo donositi darove za Božje djelo. Bog nam je zapovjedio da se prisjećamo smrti gospodina Isusa. Njegov narod treba dijeliti kruh i vino. Kruh nas podsjeća na Isusovo tijelo koje je na križu slomljeno za nas. Vino nas podsjeća na njegovu krv, prolivenu zato da bismo se mi očistili od grijeha. Na taj način se prisjećamo njegove smrti sve dok ne dođe. Slika. Jednog dana će se gospodin Isus iz neba iznenadno vratiti na zemlju kako je i obećao. Vratit će se da skupi cijelu Božju obitelj. Isus će uskrsnuti sve Božje vjerne koji su umrli. Njihovi će grobovi ostati prazni. Božji vjerni, koji će tada još biti živi, pridružit će im se. Svi ćemo se susreti s gospodinom Isusom u zraku i zauvijek ćemo ostati s njime. Nevjernici će ostati na zemlji i suočiti se s Božjim sudom. Ne znamo kada će se Isus vratiti, ali trebamo biti spremni i čekati ga. Slika. Kao što voćka daje plod, tako i Božji duh daje dobar plod u životu vjernika. Isus je rekao, ja sam trs, a vi ste loze. Ako ostanete u meni i ja u vama, donet ćete mnogo roda. Božji sveti duh živi i djeluje u našim srcima. Plod koji on donosi u nama jest ljubav, radost, mir, strpljivost, ljubaznost, dobrota, vjernost, poniznost i uzdržljivost. Ako grane ne donose roda, moraju se odrezati. Takve grane su mrtve i bacaju se u vatru. Isusovi sljedbenici trebaju donositi puno roda. Tako će proslaviti i častiti Boga, našeg nebeskog Oca.
40. slika. Isus je rekao sljedbenicima da odu govoriti drugima o predivnoj vijesti da je moguće biti spašen od grijeha i vječne kazne. Mnoge ljude zbunjuje ono što smatraju kršćanskim vjerovanjima. To je za njih velika tajna. Oni se možda pitaju zašto su ovi ljudi tako različiti. Zašto se ponašaju tako? Zbog čega to rade? Ako si kršćanski vjernik, objasni drugima da je radosna vijest namijenjena svima. Boži sveti duh će nam dati mudrost i hrabrost da slijedimo Isusa. Završetak. Dragi prijatelju, vjerujem da te je ovo što si čuo zainteresiralo i da ti je sada jasnije u što vjeruju i kako trebaju postupati istinski kršćani. Bilo bi dobro da više puta preslušaš ovu snimku. Upitaj se, slijedim li Boga onako kako bih trebao? Jesam li dopustio da Isusova žrtva na križu postane žrtva za moje grijehe? Iskreno porazgovaraj s Bogom. On voli sve ljude. On voli i tebe.